Jure, tko je koga ostavio u pjesmi? Čini se ona tebe? Zatečen sam s ovim pitanjem. Pa nije ovdje nitko nitkoga ostavio, ovdje se naprosto radi u jednoj personifikaciji gdje zapravo u jednom trenutku života dođe do razmimoilaženja i netko napravi korak dalje, netko ostane na istoj poziciji i naravno onda je teško usuglasiti se i nastaviti zajednički istim putem. Ti si mislio ići skroz do kraja, ali... A očito da nisam mislio ići skroz do kraja u ovoj pjesmi jer nisam pratio u korak onoga koji je išao ispred mene, tako da naprosto je puklo. Jesi li ikada vjerovao u bajke kada je ljubav u pitanju? Da, vjerovao sam u bajke zato što ljudi su stvorili bajke da bi im bilo lakše u životu. Pomoću bajki su izražavali svoje emocije kroz preneseno značenje i naravno nije samo preneseno značenje, nego to je jedna alegorija koja dira duboko u srce, u dušu. Šalu na stranu. Kako zamišljaš raj? Kako? Kako zamišljaš raj? Kako zamišljam raj? Pa raj je svuda oko nas. Raj je u nama. Zapravo mi držimo ključeve od raja i ako ga samo pravilno gurnemo u bravu, raj će se otvoriti. Kažeš u pjesmi, ovo nije kraj, srećemo se opet znaj. Što te inspiriralo za ovako krasnu pjesmu? Prije svega hvala na komplimentu za pjesmu. Što me inspiriralo? Pa jedan moj stav, a vjerojatno će se mnogi složiti sa mnom, da nikad nije kraj, da je sve ciklično, da se sve obnavlja i da vjerojatno negdje će se netko s nekim sresti na nekoj točci ovog života i možda nekog budućeg. Što bi poručio svim ostavljenim i prevarenim koji od zaljubljenosti ne vide dalje nosa? Da se nadaju? A možda je malo pregrubo reći da ne vide dalje od nosa, ipak je to osobna stvar, ljubav. Mislim, teško je raspravljati o takvim situacijama, ali evo, kad me već pitate, ja bih rekao ovako, mislim da treba skupiti snage, da treba gledati u daljinu, negdje pronaći svjetlo u daljini, pronaći nešto novo, neki novi izazov koji će vas povući naprijed i jednostavno pokušati preboliti postojeću situaciju. Nije sve izgubljeno.